generacija stiže. Bolji su. 2% niži koeficijent otpora. Jači. 5% viši aerodinamički potisak. Brži. 1,2% povećanje brzine. Ovog ljeta dolazi novo vrijeme. Više brzine, više konja. Više svega. Jurić zaostaje! Silno zaostaje! iz Disneya i Pixara. Nikad nećeš biti ona stara jurilica. Sat ne možeš vratiti unatrag, mali. Ali ga možeš ponovno naviti. Auti 3. Uskoro u kinima.